Trenirate limače? Tako je. To je koja generacija? Generacija 2001. i mlađa godišta. To je znači, to su baš ono klinici, djeca od koliko? 8-9 godina. 8-9 godina. Jel da, oni su sad došli za mnom, ja sam bio trener u nogometnom klubu Slavonija 9 godina. Inače, radio sam sa tim uzrastom zadnje dvije godine, selekcionirao ih po školama. Znači sad nakon otkaza u Slavoniji, došao sam ovdje i djeca su pozdrav. Ova djeca, je li to svatko može prijaviti svoje dijete ili treba proći nešto? Znači svatko može dovesti dijete i onda ćemo mi prema njihovim sposobnostima vidjeti da li oni zadovoljavaju. Aha, a koje su to sposobnosti, šta se to traži kod djece? Znači kod djece traži u ovoj dobi, znači smisao za igru, kreativnost, brzinske karakteristike, znači koje su važne i genetski su dosta uvjetovane, znači važne su za taj dio nogometa. Znači mora imati neke motoričke sposobnosti? Pa trebali bi već imati izražene, pogotovo te brzinske. Znači brzinu reakcije, startnu brzinu i taj dio, da bi se kasnije taj dio mogao i nadograđivati. I kako su, ovdje imamo koliko djece trenira kod vas? Pa sad je oko 20 djece u ta 3-4 godišta. I kakav je interes njihov i kako brzo oni uče? Oni usvajaju dosta dobro motorička znanja i dosta dobro razvijaju motoričke sposobnosti, znači ako je u tome stručnom radu, znači planiran stručni rad, programirana, to je kod nas, tako da nema problema i u tome dijelu, u toj praksi imamo već iskustva, 9 godina rada u školi nogometa i mislim da djeca brzo i usvajaju i upijaju to. Dakle, roditelji se mogu prijaviti svoju djecu? Tako je, znači moraju doći na stadion NK Požege, ovdje na rekreacioni centar. Upisat ćemo dijete, znači dat ćemo mu listić za upis sa njegovim podacima i na osnovu toga znači dijete može početi trenirati 3 puta tjedno, malo ćemo u prva dva treninga provjeriti njegove sposobnosti i onda ćemo upoznati roditelje sa njegovim znači njegovim sposobnostima i kasnijim razvojem uvijek ćemo imati komunikaciju da ga upoznamo. Koliko je članarina? 100 kuna je članarina. Znači isto kao i nogometnu klubu Slavonija.